Dobar vam dan, lijep pozdrav. Evo nas u Starim novinama. O čemu je riječ? Lijep pozdrav, jako nam je drago da smo obljetničku izložbu, dakle 100 godina od Hrvatskog lista, od lista do glasa kako smo je nazvali, dakle izložba koja je inicijalno postavljena u Muzeju Slavonije, evo gostuje u Muzeju Đakovštine s kojim godinama imamo krasne odnose, dakle suradnje. Izložba 100 godina Hrvatskog lista, dakle prati priču o najčitanijim, jednom od najkvalitetnijih listova koji su izlazili u Osijeku, ali koji su se čitali na području cijele tadašnje države. Dakle, govorimo o vremenu od 920. do 1945. godine. Što biste istaknuli, imamo li prvi broj? Nažalost, najstariji brojevi nisu sačuvani, naime, Hrvatski list je počeo neredovito izlaziti početkom 20. ali krajem, dakle kada postaje dnevni list, kada se tiska u građanskoj tiskari, mi imamo te sve sačuvane brojeve i kontinuirano, dakle, izlazi svaki dan do posljednjeg broja, dakle 14. travnja 1945. godine. Kada u stvari u toj tiskari od 1. svibnja se počinje tiskati Glas Slavonije, pa tako imamo jedan kontinuitet u dnevnom izdavaštvu od 920. praktički evo do danas sa Glasom Slavonije. Što vam je bilo zanimljivo? Hrvatski list, kao i sve novine koje su počele izlaziti, uvijek su imali nekakvu političku obilježje. Dakle, Hrvatski list je počeo izlaziti kao izdanje Hrvatske zajednice. Dakle, morate znati da je to u 20. godine, dakle, doista bilo hrvatsko izdanje koje baš nije prihvaćeno baš od strane samih čelnika države i naravno da prvo vrijeme imao velikih problema i napada na tiskaru. On je pratio tu jednu politiku koju je i Hrvatska zajednica kao stranka progovarala i ono što je jako važno, dakle pratio je događaje u Osijeku, ali ne samo u Osijeku nego i u cijeloj Slavoniji. I ono što je važno, dakle tih krajem 20. početkom 30. godina na neki način se ostavlja te politike kao takve i dalje prateći svakodnevicu i europskih i svjetskih događanja, ali se okreće događajima u Osijeku i u regiji. I ono što je doista važno za Hrvatski list, da on je pratitelj grada i regije u ta 2,5 desetljeća, kada doista imamo izvanredne rubrike, dobre tekstove, on se obraća i mladima, i djeci, i ženama, ima posebne rubrike za pojedine blagdane i uistinu daje jednu široku sliku Osijeka i okolice, baš slično i poput današnjeg Glasa Slavonije. Ono što ga stigmatizira je doista razdoblje Drugog svjetskog rata, kada je u stvari bilo glasilo tadašnje države. Ali i tada možemo, dakle, pratiti događaje u Osijeku i Slavoniji koji su doista vjerno prikazani u tom razdoblju. Molim. Nešto novo u Muzeju Đakovštine. Tako je. Evo, ugostili smo jednu prekrasnu izložbu iz Muzeja Slavonija, 100 godina Hrvatskog lista, koja uistinu donosi niz zanimljivosti i uistinu je očaravajuća kako su ljudi, znači i u prvoj polovici 20. stoljeća, bili inventivni, bili poprilično dobro informirani, educirani i zapravo širili tu nekakvu svijest i potrebu o znanju i o dijeljenju i širenju informacija. Uistinu je ova izložba jedna izložba koja vam nudi zapravo pogled unatrag, ali ne pogled, ujedno i nekakvu tradiciju. Ona vam govori o, recimo, evo ovdje imate primjer Crne kronike, koja je danas vrlo aktualna. Zatim, nažalost, tako je. Zatim možete uočiti da je također zastupljeno niz zabavnih sadržaja. Recimo imate slipove, tako je, imate recimo još, ali zanimljivo je, imate još i križaljke različite, imate različite kratke priče, zanimljivosti i slično. S tim da je važno naglasiti da Hrvatski list je čak imao i svoju publikaciju, tako da bavili su se zapravo beletristikom onoga vremena i utjecali su na ono što je čitatelj, znači u prvoj polovici 20. stoljeća čitao. Hvala.
Molim. Ja bih iskoristio priliku s obzirom da na prvom otvorenju same izložbe nisam imao prilike biti iz nekih objektivnih razloga, pa bi ovom prilikom se zahvalio i kolegici iz Muzeja Slavonije, knjižničarskoj savjetnici Marini Vinaj, autorici ove izložbe, na doista prekrasnoj izložbi, zahvalio se i čestitao na ovoj izložbi. Kako u Osijeku, tako i ovdje u Đakovu, Marina, čestite i zahvala na ovakvu predivnoj izložbi, ali jednako tako bi se zahvalio i čestitao u Muzeju Đakovštine, odnosno ravnateljici gospođi Marini Božić, što je prepoznala ovu izložbu, što nas je pozvala da gostujemo ovdje u predivnom Đakovu sa ovom izložbom. Hvala i vama i nadam se da će vaši posjetitelji uživati jednako tako u ovoj izložbi kao što su posjetitelji Muzeja Slavonije. Hvala. Onda se i ja usput zahvaljujem autorici ove izložbe Marini Vinaj i ravnatelju Muzeja Slavonije Denisu Detlingu na posudbi ove izložbe. Drago nam je što ova izložba došla upravo u Đakovo, te sam proučavajući znači hrvatski list koji je obuhvaćao i Đakovo i okolicu, naišla na brojne zanimljive članke, ne samo o Đakovu, nego i o mjestima u okolici Đakova, te se tu mogu naći članci o Levanskoj varoši, Gorjanima, Gašincima, Vuki. I onda vidimo na taj način da su dopisnici Hrvatskog lista stvarno obuhvaćali veliki zemljopisni krug i bili su ažurni i sve to zajedno uspijevali objaviti, tako da svaka im čast za to vrijeme kad stvarno informacije nisu putovale tako brzo kao danas. Može im se samo reći da su bili zaista na nivou zadatka. Što se tiče Hrvatskog lista, nisu bile jedine novine koje su u to vrijeme pisale o Đakovu i bilo je čak novina koje su tiskane u Đakovu, ali su sve bile puno kraćeg vijeka i često sadržajno puno siromašnije. Ovo možemo reći da su bile najsveobuhvatnije novine koje ne samo da su donosile vijesti iz Osijeka, nego i okolice, pa čak i iz svijeta. I do zadnjeg dana izlaženja su ostale jedan pravi obiteljski list. Evo, toliko od mene, još bi riječ predala ravnateljici Marini. Hvala Andreji, hvala svim govornicima večeras. Hvala i vama svima koji ste došli uveličati ovu našu prigodu. I za kraj želim proglasiti ovu izložbu otvorenom. Uživajte!